Ja ću vas podsjetiti, tijekom Vijetnamskog rata vam je izvedena operacija Popaj. Operacija Popaj vam se sastojala u tome da američka vojska, kada nije htjela slati neku elitnu jedinicu u vijetnamsko selo, je poslala monsune. Jednostavno, u tada, prije 50-60 godina, je tehnologija bila toliko napredna da ste mi mogli izazvati neki makrofenomen na mikroprostoru, vrlo ciljano. Dakle, mogli ste jednostavno selo potopiti, kako god hoćete. Ako se to moglo raditi, a znamo svi, imamo dokumente koji su javno dostupni, ako se to moglo raditi prije 60 godina, onda je jasno da se može raditi i sada. Imate javno iznesen predviđanje, to su takozvane klimatske migracije, gdje vam ekipa kaže da će u idućih nekoliko godina doći do klimatskih migracija, gdje će se 200 milijuna novih migranata preseliti u Europu zbog toga što će tamo biti velike suše. A velike suše će biti zato što ćete vrlo jednostavno izazvati veliku sušu. Već znamo da se dogodio, a to su bile olimpijske igre u Pekingu, gdje je Kina tada maknula sve oblake i onemogućila kiši da pada. Ako ste tada prije 20 godina mogli onemogućiti kiši da pada, onda naravno da možete i danas.